Ćao cure i dobrodošla u moj novi video. Danas sam odlučila da vam pokažem kako se radi smokey eyes. Ono što vam želim samo reći je da imate dvije vrste rađenja smokey eyes-a. Imate smokey eyes koja mi onako, možda ste vidjeli, cijeli kapak crn i tama, samo izblendiran gornji dio kapka, a ovo je nešto neka blaža verzija rađenja smokey eyes-a sa bijelim i smećkastim nijansama. I ako vam se sviđa ovo što sam napravila i ako želite naučiti kako se radi smokey eyes, onda molim vas nastavite gledati. Pa krenimo. Ja sam jedno oko već napravila kako bi ubrzala cijeli taj proces. Pa mi možemo sad krenuti na drugo. Prvo što ću staviti je selene. Vjerovale vi ili ne? Ali da. Skinem jedan mali dio. I da ne bude pregrubo, pošto stavljamo to na rub oka, a to je osjetljiv dio, samo ga malo ovako ublažite. Taj selotep, da vas ne zalijepi previše. I nanesite ga ovako na kraj kapka. To će vam olakšati da kada nosite sjenilo, da vam taj rub ne bude prljav, da ne morate se previše oko njega sad paziti kako ćete vi taj rub napraviti, nego jednostavno samo zalijepite selotep, najjednostavnije, i na kraju povučete i ostane vam ovako ravna crta. Naravno, prvo što ću staviti je primer. Koristim MAC Paint Pot i nanesem ga preko cijelog kapka. Tako. Jer naravno da ne moram ponavljati, želimo da nam sjenilo bude što dugotrajnije na očima. Zatim ću staviti bijelo sjenilo, to jest neću bijelo. Stavit ću neko ovako nude. Nije baš potpuno bijelo. Ovo ovdje. Možda tako izgleda, ali onako roskasko bijelo. Preko cijelog kapka da lakše blendiram. Ok, nisam rekla, koristim smoked paletu od Urban Decay-a. Jer naravno radimo smokey eye, ali vi možete koristiti bilo kakvu crnu, bijelu i smeđu. To su tri sjenila koja će vam trebati, dakle, bilo koju nađete u svojoj paleti. Probajte naći crnu što pigmentiraniju, da ne morate previše nanositi, nekako će vam to olakšati cijeli posao. Stavit ću u sam kut oka Maybelline Color Tattoo, dakle on vam je kremast, i to ću staviti kao podlogu i njega nanosite sa prstom slobodno. Nakon toga krećemo na crno sjenilo. Ja ću koristiti Sigma E30, ovu četkicu sa kojom ću krenuti nanositi crno sjenilo na sam kraj kapka. Nakon ovog koraka uzmite četkicu za blendiranje, kako imate, ja koristim Sigma E40. Oprostite ako fulam nekad naziv četkica, ali znaju mi biti zlizane kako ih perem i onda ne vidi dobro. Ali za sad sam sve dobro rekla, hvala Bogu. I uglavnom blendiramo sada ovaj dio. Dodajem još crnog sjenila. I da, ono što je jako bitno, crno sjenilo kada dodajete još ovako što ja sad radim, nemojte ga dodavati gore, nego uvijek od samog ruba i zatim sa četkicom E40 blendirate prema gore. Jer tako ćete dobiti ovaj prijelaz, to je
ovaj prijelaz da vam sve bude fino izblendirano bez nekih oštrih linija. Dodajem još crnog i sad krenem ga nanositi u pregib oka. Opet pazite da ne idete previše u bijelo, nego na ovaj rub nanesete i onda blendirate prema bijelom dijelu, prema kutu oka. Blendiramo, blendiramo. Ono što vam želim još reći je, ako ćete raditi prvi put smokey eyes, molim vas, nemojte se sekirati kad vam, na primjer, dođe ovako sve prljavo i ružno i vi sad to radite i mislite da se treba biti odmah savršeno. Smokey eyes je dosta jednostavan i on vam u biti na kraju bude, u biti na kraju kada stavite trepavice vidite šta ste napravili. Do tada mislite da vam je sve prljavo, da vam ništa ne valja, ne znam, znam kako vam je jer sam si ja isto tako razmišljala, uvijek i došlo mi je da skinem, ali nastavite dalje i dovršite do kraja kad budete stavili trepavice ili budete izvukli trepavice sa ovom maskarom, onda ćete vidjeti da ćete dobiti ovako nešto. Tako da, samo naprijed, idemo još blendirat. Sada ću na ovaj bijeli dio, što smo nanijeli prije, preko nanijeti baš bijelo sjenilo mat. Smokey eyes mora vam biti mat. Mislim, mora, ne mora, ali u ovom slučaju ja volim da je smokey eyes mat, pa ako vi volite, stavite mat bijelo sjenilo kao što ću ja sada. I sada, vidite da je dosta jaka razlika između ovog crnog dijela i ovog bijelog. Dakle, nije to ovako lijepo stopljeno jedno drugo. A tako ćete napraviti tako što ćete sad uzeti ponovo četkicu za blendiranje. Nemojte ništa nanositi na nju, nego jednostavno samo te dvije boje ovako izblendirajte da jedna pređe u drugu i da vam se stvori taj prijelaz. Sada bijelo sjenilo nanosimo i ispod obrve. I ponovo želimo izblendirati taj prijelaz sa četkicom Sigma E40. A bijelo sjenilo sam nanijela sa četkicom, ovo će biti malo teško za skužiti, Sigma E60. Ok, sada ćemo nanijeti još smećkastu boju. Ja u ovoj paleti baš nemam neku smećkastu boju koja meni treba, tako da ću koristiti sjenilo iz palete Chocolate Bar. Tu. Ovu. I nanijet ću to sjenilo na ove prijelaze koje smo sad blendirali. Nemojte nanijeti previše smećkastog, nego želimo samo dobiti to ulagani prijelaz koji nije samo bijeli crni, nego stvoriti tu srednju nijansu, neku smećkasto sivkastu i samo nanesite dakle na ovaj dio gdje smo blendirali. I ovaj dio. Okej. Za kraj svega toga, tih miješanja sjenila, nanijet ćemo još malo crne sa četkicom koju sam prikoristila, a to je, samo da ju nađem,
Sigma E30. Dakle, ova, ponovno ćemo nanijeti ovo crno sjenilo na rub kapka. I malo, malo na pregib oka. I ništa bez blendiranja, još mrvicu. Tako. Sada uzmite neku preciznu četkicu koju imate, ja ću koristiti Sigma E15 i ponovo nanesite crno sjenilo koje ćete staviti u sam rub. Dakle, u strepavice. Malo mi je teško objašnjavati šminkat, ali dobro, trudim se. Nadam se da me sve razumijete. Molim vas, pazite na to da vam ne ide ta crno sjenilo previsoko, pogotovo gdje vam je bijelo sjenilo. Evo ga, sada je napokon došla taj trenutak da skinemo selotep. I evo, vidite koja je to lijepa linija. Volim ovaj trik. Sad, kako gledam, vidim da ovdje imam još malo jače smečka. To jest imam malo više smečka ste, tako da dodat. Uvijek uspoređujte. Možete uvijek nadodat, malo skinut. I sad ćemo izvući tuš. Na donji dio kapka stavite također crno sjenilo. Ne morate, ako ne volite na donji dio, na primjer, stavljati crno, to ne morate, ali pošto je to smokey eyes i nekako ja to tako volim, pa ako vam se sviđa, stavite i vi. Ponovo sa Sigma E15, precizno. I ovaj kraj samo spojite svojim sjenilom crnim. I naravno, to sve lijepo izblendiramo. Ovaj put donji dio kapka blendiram sa Sigma E30, zato što je manja. I dodam mrvicu malo smečkaste. Sada ću staviti trepavice, vi ne morate ako ne volite, ali nekako mislim da će trepavice dati onako dramatičan look, pošto nam je dosta sve tamno, one će ovako otvoriti još oko. Koristim trepavice Ardell Wispies i ljepilo Duo. Lijepim na sredinu kapka. Zatim samo popravim rubove. Moram se malo približiti. I sad čekam da se ljepilo suši. Ako možda želite da napravim video kako se stavljaju umjetne trepavice, molim vas komentirajte dole i recite mi ako vas to zanima. I za kraj još maskara na donje trepavice i gornje da spojimo sa maskarom.
Sad ću ja još nanijeti pudar da završimo cijeli ovaj look. I to je to, drage moje. Napišite mi u komentarima ako vam se svidio ovaj video i vidimo se sljedećem. Pozdrav!